prvi automobil u Splitu pojavio se krajem 1901. ili početkom 1902. godine. Stigao je iz Beča, dovezao ga je austrijski inženjer zaposlen na upravo započetoj gradnji željezničke pruge Split-Sinj. Već 1907. godine zubar dr. Nikola Đijović kupio je jedan od prva dva automobila u Splitu, a nedavno je splitska zubarska poliklinika na terasi trgovačkog centra nakon više od stoljeća oživila i danas tradicionalnu splitsku strast prema automobilima. Očito je automobili i zubari vole se u Splitu više od stoljeća. Pa znači ja prvo gledam na strast koju su ljudi uložili zapravo u održavanje ovog automobila, a onda pokušavam razmišljati kakav je automobil bio prije 50-100 godina, odnosno pokušavam dočarat naš sadašnji Split konkretno i ove automobile kako su tada ljudi vozili u odnosu na danas. Recimo ja jako volim također automobile i baš sam sa strasti sam kupio svoj zadnji auto jer ga volim, jer gustava se vozi u njemu, pa nekako pokušavam ući u kožu vlasnika ondašnjih. Kako je to onda izgledalo, kako su onda bili boje i okusi u odnosu na danas? Bila je to rijetka prigoda kada kao kroz priču zaplovite vremeplovom kroz vrijeme i nađete se na Great Gatsby Party u Splitu, koji dočarava način života u doba džeza i vrijeme ludih 20. prošlog stoljeća. Te osim mode i glazbe doživite automobile iz vremena kad su neki drugi oblici bili osnovica, dizajna i stila. Za ovu pomalo ludu ideju splitska zubarska poliklinika je na terasi trgovačkog centra iskoristila prostor koji je za ovu prigodu ukrašen lusterima i dekoracijama iz doba 20. godina prošlog stoljeća. Tijekom večeri održala se prezentacija koja je slikom i riječju odlutala u doba priče o Velikom Gatsbyju, a u nastavku otkrila brojne zanimljivosti vezane za automobile, modu i glazbu tog vremena. Uz to odlično se uklopila priča o povijesti automobilizma u Splitu tih godina prošlog stoljeća. Prema navodima iz knjige Makinja časama trče, koja opisuje između ostaloga i događaje iz 1920. godine kada je u Splitu bilo 20 automobila, a 1926. godine u općini Split bilo ih je već 127. Od tada su Splićani poznati po temperamentu i strasti vrlo brzo prihvatili automobile i uživali u vožnji. Kako bi se dočarale 20. godine prošlog stoljeća, veoma važan detalj za vizualni doživljaj svakako je moda. Neobična modna revija održavala se na cijelom prostoru eventa koji su na šarolik i živopisan način pojedinačno osmislili i nosili sami uzvanici, a naravno sve to uz probranu glazbu koja obilježava doba ludog džeza. Sve koji su pozvani na Veliki Gatsby Party dočekalo je ugodno iznenađenje. Već na parkingu pred ulazom pod svjetlima reflektora ukazala su se dva prekrasna oldtimer automobila, Morris Minor i Fiat Balilla. Znam koliko tu treba truda, vremena, ljubavi i resursa da bi ga se održavalo, tako da imam određenu nekakvu ljubav prema tim starim automobilima, a čim sam došla, ova dvojica su mi privukla pažnju, pogotovo ovaj kremasti kabriolet sa unutra kožnim sjedalima crvene boje, baš su mi evo fenomenalni. Šteta što ih više nemamo više po ulicama. Bila je to izuzetna prigoda slikati se ispred oldtimera koji, iako datiraju iz 30. odnosno 40. godina prošlog stoljeća, su bili izuzetna scenografija za priču o vremenu kada u automobilskoj industriji vlada industrijska estetika i kada dolazi do povezanosti arhitekture i industrijskog dizajna. This is English Morris Minor. It's a Morris Minor 1000, known as the Mark V edition. It's the Morris Minor was made between 1948 and 1972, but they've made 1.6 million of them. And they did make a 1 millionth anniversary version, which was actually painted in a violet color.
And they made several different editions of it. The four-door, two-door, two-door soft top, pickup, van, many different models. But this, as you can see, is the convertible model finished in English white with the red interior, which for me is perfect. Well, every single person that owns a Morris Minor, everybody gives it a name. It's one of the very few cars that deserves its own personality, and that is with a name. And every single person that owns one, it gives it a name. And we called ours Bella. And it just so happens that I contacted, that was two women that owned the car before in Scotland, and they gave her a name as well. She had a name before we gave her a name. It was a different name, but we chose Bella to personalise it for us. It's just like a boat. A man gives his boat a name, we give our car a name. Nakon fotosessiona pred ulazom na terasi trgovačkog centra, uzvanike je dočekala jedinstvena atmosfera i ugođaj. Uz pomno odabranu glazbu iskusnog DJ-a koji je zabavio i rasplesao sve uzvanike, tako je terasa trgovačkog centra, zahvaljujući odjeći i atmosferi, zaista podsjećala na zabavu uz džez iz 20. godina. Ti dio veličanstvene priče pod nazivom Veliki Gatsby Party, a uz to se u ugodnom društvu lijepo osjećati i zabaviti, rijetka je prigoda. Stoga trebamo poželjeti što više ovakvih događanja koji oživljavaju glazbu, modu i naravno automobile kakve sve rijeđe imamo prilike vidjeti.